Medijalnog živca, blaga verzija. Često smo čuli za karpalni tunel i sindrom i problem s karpalnim tunelom. Dakle, taj medijalni živac ovako od srednjeg prsta prolazi taj tunelić, ovaj tu dio i ovo područje ruke i prsnog mišića ide sve do vratne kralježnice. Dakle, stanemo uspravno, otvorimo ovako dlan, povučemo malo prste prema sebi, znači ovo. I sada, ne morate visoko držati ruku jer tu će biti jaka tenzija, zato se zove blaga verzija istezanja. I sada spustimo ruku ovdje, ovdje je bitno sada prislanjati suprotno uho prema ramenu. Bez rotacije glave idemo ovo. Guramo lagano uho prema ramenu, tu ćemo osjetiti zatezanje u ovom području. Ako to osjetite, dobro radite vježbu. Ako idete u rotaciju i nemate tenzije, ne osjetite dobro, ne radite dobro. Dakle, spustite ruku, otvorite dlan, povucite prste prema laktu i gurajte uho ovako bez rotacije. Ponovite ovu vježbu 2 do 3 minute dok se taj subjektivni osjećaj zatezanja ne ublaži. Za još ovakvog sadržaja obavezno lajkaj ovaj video i komentiraj trnci kako bi ti poslao besplatnu knjigu Zašto vam trnu ruke.